Ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Dobar dan. U narednim minutama gledajte. Počeli intervju i za glavnog državnog tužitelja. Kandidati su Milanko Kajganić, Dijana Kajmaković, Miroslav Janjić i Sejid Marušić. Ustavni sud Bosne i Hercegovine o apelaciji 6 izaslanika iz Državnog doma naroda. Razmatra se kompatibilnost zakona o nepokretnoj imovini RS-a. Rusija i Ukrajina izvršile neočekivanu razmjenu zarobljenika, njih oko 300. Ustavni sud Bosne i Hercegovine danas odlučuje o spornom zakonu o nepokretnoj imovini Republike Srpske. Riječ je o zahtjevu 6 izaslanika u Domu naroda državnog parlamenta koji su od suda zatražili ocjenu kompatibilnosti zakona o nepokretnoj imovini RS-a koja se koristi za funkcioniranje javne vlasti. Inače, ovaj zakon trebao je stupiti na snagu 13. travnja, ali ga je dan prije visoki predstavnik Kristijan Šmit suspendirao i donio odluku o njegovom neprovođenju sve dok Ustavni sud BiH ne da svoj stav o ovom pitanju. Također, Ustavni sud će odlučivati i o zahtjevu predsjedatelja predsjedništva BiH Šefika Džaferovića, koji im traži ocjenu ustavnosti uredbe o kontroli javnih nabava u svim institucijama čiji je osnivač Kanton Sarajevo. Pripadnici Federalne uprave policije od jutro sprovode veliku operativnu akciju na području Hercegovine. Akcija se odnosi na kaznena djela organiziranog kriminala. Prema neslužbenim informacijama, riječ je o Sadi Đugumu, koji je odranije poznat policijskim organima zbog niza kaznenih djela. A danas i Visoko sudbeno i tužiteljsko vijeće održava intervjue za poziciju glavnog državnog tužitelja. Nakon razgovora, najbolji kandidat bi na idućoj sjednici vijeća 28. rujna trebao biti i imenovan. U utrci za ovu poziciju su 4 kandidata. Aktualni vršitelj dužnosti glavnog državnog tužitelja Milanko Kajganić, te Dijana Kajmaković, Miroslav Janjić i Sejid Marušić. Koje će biti pozvano, dakle, Kajganić, Kajmaković, Janjić i Marušić, oni nisu odabrani kandidati. Oni su jedini kandidati koji su do sada u ovoj formalno-pravnoj proceduri prošli to i odabir će se vršiti prvi put, dakle, selekcija na tom intervju koji je planiran za 22.9. Tada ćemo napraviti ocjenu. Državni službenici 7. put su izašli na prosvjede ispred zgrade institucija Bosne i Hercegovine, iako je dio njihovih zahtjeva ispunjen. S njima je i naš Adna Sušić, odmah ćemo slikom tamo. Adna, što traže državni službenici? Kristina, evo za početak ću reći da su upravo završeni protesti. Počeli su oko 11 sati ovdje na trgu Bosne i Hercegovine. Samostalni sindikat državnih službenika i zaposlenika najavili su ove proteste pozivajući sve građane da zajedno s njima izraze nezadovoljstvo zbog lošeg položaja zaposlenih u državnim institucijama. Ovo je 7. put da održavaju proteste s obzirom na to da se upravo ranijim protestima njihovi raniji zahtjevi ispunjeni. Vraćena im je osnovica za obračun plate na 535 maraka. Također, topli obrok povećan im je sa 8 na 11 maraka, a povećana je i naknada za prijevoz za 20% usvajanjem budžeta za ovu godinu. Osim toga, povećani su i koeficijenti za 0,2% zaposlenim do radnog mjesta stručni saradnik. No, ovaj put razlog njihovih protesta, koji je ujedno i njihov osnovni cilj, je da imaju potpisan kolektivni ugovor kojim bi osnovica za obračun plate za narednu godinu iznosila 650 maraka. Detaljnije u izjavi predsjednika sindikata Saliha Karčića. Ništa se ne mijenja i mi obnavljamo svoje zahtjeve. Na prvom mjestu je nepotpisivanje kolektivnog ugovora. Mi smo jedina država u Europi gdje nije potpisan kolektivni ugovor između poslodavca i zaposlenih u državnim institucijama. Osnovica za obračun plate je 535, koja je trenutno na snazi po kojoj dobijamo platu, je osnovica iz 2009. godine. U 2009. godini potrošačka korpa je bila 1400 maraka. Mi sad živimo u 2022. godini. Potrošačka korpa s augustom mjesecom je 2900 maraka.
Još ću pomenuti da su kazali da je jedini način za ispunjenje njihovih zahtjeva uzastopno organizovanje protesta, vršenje pritiska na njihovog poslodavca putem medija. S tim u vezi, ukoliko bude potrebe, kažu da će organizovati još jedne proteste. Za ovo javljanje toliko. Adna, hvala ti. Sa prosvjeda državnih službenika ispred zgrade institucija Bosne i Hercegovine izvještavala kolegica Adna Sušić. A Rusija i Ukrajina neočekivano su razmijenile gotovo 300 zarobljenika na obje strane. Rusi su Ukrajincima za lidera proruske političke stranke i bliskog Putinovog suradnika Viktora Medveščuka dali 215 boraca, uključujući 10 stranaca i zapovjednika ukrajinske obrane u Mariupolju. Ukrajinci su Rusima predali Medveščuka, ali i 55 Rusa i proruski orijentiranih Ukrajinaca. Za to vrijeme ne prestaju reakcije na djelomičnu mobilizaciju u Rusiji. Rusija i Ukrajina izvršile su neočekivanu razmjenu zatvorenika, najveću od početka rata kojom je obuhvaćeno gotovo 300 ljudi. Među oslobođenim strancima su dva Britanca i Marokanac koji su u junu osuđeni na smrt nakon što su zarobljeni tokom borbi u Ukrajini. Pored njih oslobođena su još trojica Britanaca, dvojica Amerikanaca, te po jedan Hrvat i Šveđanin. Ukrajina je zauzvrat oslobodila 55 Rusa i proruski orijentisanih Ukrajinaca, kao i Viktora Medveščuka, lidera zabranjene proruske stranke koji se suočavao sa optužbama za izdaju. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da je razmjena dugo pripremana, a proces se odvijao uz posredovanje Turske i Saudijske Arabije. Razmijenili smo gospodina Medveščuka za 200 građana Ukrajine. Želim naglasiti da Medveščuk nije samo Putinov kum, nego i izdajnik države, i to smo veoma jasno dokumentirali. Mi povrtajemo do domu naših ljudi. Vraćamo svoje ljude njihovim domovima. Ovo je definitivno uspjeh za našu državu, za cijelo naše društvo. I što je najvažnije, za 215 porodica čiji će bližnji biti na sigurnom. Ukupno 215 heroja. Ruska strana se još nije oglasila o razmjeni, no za to vrijeme, uprkos rigoroznim kaznama, u protestima širom Rusije zbog djelomične mobilizacije privedeno je više od 700 ljudi, a najviše ih je uhapšeno u Sankt Peterburgu i Moskvi. Znate, sve se odigralo tako brzo da se pojavljuju sumnje, bez obzira na lični stav, da tako kažem, u odmjerenosti i dobru promišljenost ovoga. Ja ne bojus. Nisam uplašena, ne bojim se ničega. Najvrijednije što od nas mogu uzeti su životi naše djece. Ne dam im život mog djeteta. Moskovsko tužilaštvo je zaprijetilo učesnicima protesta kaznom i do 15 godina zatvora, no ruske antiratne grupe su ipak pozvale na ulične proteste širom zemlje. Zbog Putinove naredbe o mobilizaciji, aviokarte iz Moskve za Istanbul i Beograd su drastično poskupjele, jer mnogi moćni Rusi napuštaju zemlju zbog straha od odlaska na front. No to očito previše ne uzbuđuje ruskog predsjednika Vladimira Putina, koji je nakon naredbe o djelomičnoj mobilizaciji održao govor u Moskvi, a koliko je oslabila njegova pozicija u svijetu, najbolje svjedoči aplauz koji je dobio ukrajinski predsjednik Zelenski nakon obraćanja Generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros je u Bosni prevladavalo pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini uglavnom sunčano. Više oblačnosti na sjeveru Hercegovine. Najniža temperatura zraka u 8 sati izmjerena je na Bjelašnici -2, a najviša u Mostaru i Neumu 14 stupnjeva. Danas u Bosni djelomično vedro. Slabiji lokalni pljuskovi u drugom dijelu dana u središnjim, istočnim i sjevernim područjima. U Hercegovini pretežno sunčano. Više oblačnosti na sjeveru Hercegovine. Vjetar slab sjeverni. Dnevna temperatura od 12 do 18, na jugu zemlje do 22 stupnja. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.